Pa di ste ekipa, šta ima? Šta se radi? Kak ste inače ekipa? Jeste vi vidjeli moje umjetničko djelo? Jel vi možete vjerovati kako je to umjetničko djelo napravljeno? To sam ja, to radim skoro, evo sad će biti 14. dan slaganje puzli i Eiffelov toranj, kak dobro. Šta ima kod vas? Sad se vidimo u ekipa u subotu na dramskim radionicama. Vidim da se svi ste jedva čekali da se vratimo na dramski, sigurno. Svima fale dramske radionice. Pa i meni čak. Tako da, eto ništa ekipa. Vidimo se u subotu. Ćao, bok. I to ti je to. A šta? Rebeka, kako se zove, čim to uokvirim, čim to završim i uokvirim, poslat ću ti. Naravno, poslat ću u grupu da ljudi vide, da vide šta sam napravio. Da vide to moje, kako sam ja to napravio. Divno.